Televizija Nijagara sa zadovoljstvom objavljuje priče o našim uspješnim ljudima, tim više ako je riječ o dječici. A ovo što slijedi zaista je nesvakidašnje. Siniša Matijević, učenik je 8. razreda, potiče iz kordunaškog sela Gornji Budački, gdje je donedavno i živio, sa ocem i bakom u veoma, veoma skromnim uslovima. Mali Siniša ima rijetku sposobnost. On umije da vozi bicikl i da crta zavezanih očiju. Sasvim dovoljno za nastup u veoma popularnoj emisiji Nove TV iz Zagreba Super Talent. Prije nekoliko dana Siniša Matijević je oduševio i žiri i publiku i naravno plasirao se u polufinale. Početkom decembra je novi nastup za koji njegov ponosni otac Željko kaže da pripremaju nešto specijalno. A sada pogledajmo nastup Siniše Matijevića u Super Talentu prije nekoliko dana. Više ko sjenča tolik, gledaj to, on čak i sjenča. Čestitam malom genijalcu sa Korduna i naravno želim mu puno uspjeha u sljedećim nastupima.